Prosječno održavanje SUV-a košta gotovo $10.000 godišnje. Zvuči ludo, zar ne? Ali istina je da nisu svi SUV-a pravi trošak novca. Neki tiho pređu 400.000, čak i 500.000 km bez ikakvog dodatnog održavanja osim ulja, filtera i razumnog održavanja. Danas ćemo nabrojati 15 pametnih SUV-ova koji će vam uštedjeti novac na popravcima, osiguranju i amortizaciji. Ostanite s nama do broja 1 jer smo sigurni da će vas oduševiti. Spremni kupiti jednom i voziti zauvijek? Idemo. 15. Subaru Outback. Počinjemo od broja 15 sa Subaru Outbackom, SUV-om koji je u osnovi izmislio segment crossovera. U 1990-ima ljudi su mislili da su karavani dosadni. Subaru je dodao robusnu oblogu i simetrični pogon na sve kotače i odjednom su obitelji imale automobil koji se bez ikakvog napora nosio sa snijegom, zemljanim cestama i autocestama. Većina Outbacka prijeđe preko 200.000 km uz rutinske izmjene ulja i radove na kočnicama. Osobno sam ih vidio kako dosežu 300.000 km kada vlasnici održavaju korak s održavanjem. Mehaničari će nevoljko priznati, ove stvari jednostavno ne dolaze dovoljno često u servis. Osiguravatelji ga vole zahvaljujući i IHS Top Safety Pick Plus ocjeni. Sigurniji automobil znači nižu premiju. Štedite novac ne samo na popravcima, već i na osiguranju svaki mjesec. Osnovni 2,5 litreni bokser motor nije demon brzine, ali ako nadogradite na 2,4 litreni turbo, uživat ćete u 260 konjskih snaga bez žrtvovanja izdržljivosti. 14. mjesto. Toyota RAV4. Toyota RAV4 je najprodavaniji SUV u Americi. I to nije slučajno. Toyota je pogodila formulu. Jednostavan za vožnju, čvrsta šasija i motor izgrađen da nadživi konkurenciju. Impresivno je da stariji RAV4 redovito prijeđu 300.000 km bez većeg remonta. Vidio sam modele iz 2010. koji još uvijek snažno rade sa svojim originalnim pogonskim sklopovima. Toyote imaju tu reputaciju dugovječnosti, a RAV4 drži svoju vrijednost kao luda. Rabljeni modeli prodaju se za gotovo jednako koliko i novi rival iz Honda ili Forda. To je zaštita od amortizacije, o kojoj većina SUV-ova može samo sanjati. Čak i ako pretrpite udarac na performansama. Novi RAV4 koriste 2,5 litreni četverocilindrični motor koji nije baš uzbudljiv. Vaš novčanik će se izvući zahvaljujući vrijednosti pri preprodaji i pouzdanosti. Broj 13. Acura RDX. Acura RDX je vjerojatno najpodcijenjeniji luksuzni SUV u Americi. I to je dobra stvar za kupce poput nas. Jer dok svi ostali jure za BMW imama, Audijima i Mercedesima, RDX tiho pruža isto luksuzno iskustvo za pola cijene i bez noćnih mora održavanja. Evo tajne. Od 2013. do 2018. RDX je dijelio svoj pogonski sklop s Honda Pilotom. To znači da dobivate neprobojni 3,5 litreni V6 i Hondin provjereni šesterostupanjski automatski mjenjač, umotan u luksuznu unutrašnjost s kožnim sjedalima, boljom zvučnom izolacijom i ljepšom tehnologijom. To je u osnovi Honda Pilot u odijelu i kravati. Dok vrijednost njemačkih luksuznih SUV-ova pada čim siđu s tržišta, RDX se dobro drži. Acura RDX iz 2013. često se prodaje za manje novca od rabljene Toyote RAV4, a za cijenu jeftinog SUV, a dobivate više prostora, više značajki i luksuznu udobnost. To je trik amortizacije koji većina kupaca automobila potpuno previdi. Broj 12. Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe je ime koje bi vas moglo iznenaditi. Prije 10 godina Hyundai nije bio baš poznat po pouzdanosti, ali Santa Fe je potpuno prepisao tu priču. Tajna je u jamstvu. Hyundai, poput Kije, ovaj SUV podržava 10-godišnjim jamstvom na pogonski sklop od 160.000 km. Prijevod. Čak i ako nešto veliko pođe po zlu, ne plaćate račun za popravak. Za starije vozače koji cijene mir, to je u osnovi kao da imaju produljeno jamstvo uključeno u kupovnu cijenu. I to nije samo marketinška pompa. Vlasnici Santa Fea u stvarnom svijetu prelaze 320.000 km uz malo više od izmjene ulja, kočnica i guma. Potrošnja goriva je solidna, vrijednost pri preprodaji stalno raste, a stope osiguranja obično su jeftinije od konkurencije poput Jeepa ili VVA.
Ako želite SUV koji kombinira pristupačnost s neprobojnom pouzdanošću, Santa Fe je pametna kupnja. Broj 11. Lexus LX. Lexus LX je oklopni tank luksuznih SUV-ova. Ispod kožnih sjedala i uglačanih oznaka, u osnovi je Toyota Land Cruiser, legendarna po tome što ide tamo gdje se drugi SUV-ovi ne bi usudili i što nadživljava hipoteke nekih ljudi. Ovi strojevi poznati su po tome što su prešli 400.000, 500.000 km. U dijelovima Afrike i Bliskog istoka neki su prešli i više od 1.000.000 milja. LX uzima tu neprobojnu izdržljivost i obavija je luksuznom udobnošću. Da, troši gorivo. Očekujte 15 do 17 milja po galonu, ali kompromis je pouzdanost koja njemačke konkurente čini krhkima. Dok će vas Mercedes G-Wagon koštati $2.500, LX nastavlja voziti uz samo izmjenu ulja i osnovno servisiranje. A evo i ključne stvari. Amortizacija praktički ne postoji. Rabljeni LX modeli i dalje nude nevjerojatne cijene, jer svi znaju da kada jednom kupite jedan, više nikada nećete trebati novi SUV. Ako želite vrhunsku kombinaciju luksuza, dugovječnosti i vrijednosti pri preprodaji, LX je gotovo neprobojan što možete dobiti. LX je dugoročna investicija koja zadržava svoju vrijednost desetljećima. Unutrašnjost je raskošna s naprednom tehnologijom i ozbiljnim terenskim sposobnostima potkrijepljenim Toyotinom baštinom i legendarnom pouzdanošću. LX nije samo SUV, to je izjava o načinu života. Kupujete desetljeća izdržljivosti i mira. Broj 10. Mazda CX-5. Mazda CX-5 dokazuje da ne morate birati između stila i pouzdanosti. Većina kompaktnih SUV-ova djeluje kao kućanski aparat, ali CX-5 se zapravo vozi kao automobil u kojem želite biti. Oštro upravljanje, sportski izgled i dovoljno je izdržljiv da uz pravilnu njegu prijeđe 200.000 km. Evo nešto što volim. Za razliku od mnogih konkurenata, CX-5 ne koristi CVT. Umjesto toga dobivate pravi šesterostupanjski automatski mijenjač koji je i uglađeniji i pouzdaniji. Samo to vam štedi tisuće na potencijalnim računima za popravak u budućnosti. RepairPal daje CX-5 impresivnu ocjenu pouzdanosti od 4,5 od 5, a stvarni vlasnici se slažu. Naravno, kabina je malo uža od R, AV4 ili CR-VA, ali žrtvujete prostor za premium osjećaj i bolje iskustvo vožnje. Financijski je to također pametan potez. Vrijednosti pri preprodaji ostaju snažne, a godišnji troškovi održavanja niži su od većine konkurenata u svojoj klasi. 9. mjesto. Subaru. Forester. Subaru. Forester je kompaktni SUV koji je praktički neprobojan. Consumer Reports dao mu je zapanjujućih 98 od 100 ocjena pouzdanosti, što je otprilike savršeno koliko ćete vidjeti u automobilskom svijetu. Pozabavimo se glavnim problemom, Subaruovim CVT mjenjačima. Prije 10 godina imali su problema, ali evo istine, Subaru je riješio problem. Sve dok mijenjate CVT ulje svakih 30.000 milja, izbjeći ćete horor priče i održavati ovaj SUV u glatkom radu desetljećima. Vlasnici rutinski guraju svoje Forestere i preko 200.000 milja. A budući da marka ima tako vjernu publiku, vrijednosti pri preprodaji su izvanredne. To znači da ćete, kada budete spremni za nadogradnju, dobiti više novca u usporedbi s konkurentima poput Nissana ili Forda. Dodajte standardni pogon na sve kotače, vrhunske sigurnosne ocjene i bolju učinkovitost goriva od mnogih konkurenata srednje veličine i dobit ćete jednu od najpametnijih kupnji na tržištu SUV-ova. Forester je također prostran i praktičan. Stražnja sjedala se preklapaju radi lakšeg utovara opreme za kampiranje ili obiteljskih izleta. Vidljivost je izvrsna, s tankim stupovima i velikim prozorima koji parkiranje i manevriranje u gradu čine lakim. Subaruov napredni sustav pomoći vozaču EyeSight s aktivnim izbjegavanjem sudara pomaže u sprječavanju nesreća i snižava stope osiguranja. Forester je savršena kombinacija pouzdanosti, praktičnosti, sigurnosti i razumnih troškova rada za aktivne obitelji. Subaru s dobrim razlogom ima kultni status, a Forester utjelovljuje vrijednosti marke. Došli smo do polovice našeg popisa od 15 SUV-ova koji se nikada ne kvare. Sljedećih 8 uključuje legende pouzdanosti, SUV-ove koji su prešli 500.000 milja i tajne amortizacije koje štite vašu investiciju.
Razgovarat ćemo o neuništivim tenkovima, stratosferskim vrijednostima pri preprodaji i dvama koje biste trebali izbjegavati pod svaku cijenu. Broj 1 će vas iznenaditi. Nastavimo. Broj 8, Honda CR-V. Honda CR-V je SUV koji je konačno svrgnuo Toyotu RAV4. Godinama su se ova dva vozila međusobno natjecala, ali najnoviji CR-V pruža bolje upravljanje, bolje standardne sigurnosne značajke i još bolju ekonomičnost goriva, postižući impresivnih 30 milja na galon kombinirano. Ali evo pravog utjecaja. Neki CR-V-ovi druge generacije iz ranih 2000-ih približavaju se 500.000 milja. To je pola milijuna milja putovanja na posao, obiteljskih putovanja i svakodnevnih poslova bez potrebe za većim obnavljanjem. Malo vozila na zemlji može se pohvaliti takvom izdržljivošću. Osiguravatelji također vole CR-V zahvaljujući njegovoj IIHS Top Safety Pick Plus ocjeni, što znači da ćete uštedjeti novac svaki mjesec u usporedbi s rizičnijim ISUV-ovima poput Jeep Cherokee-a ili Ford Escape-a. A na tržištu preprodaje, Hondin ugled pouzdanosti održava vrijednosti visokima. Nećete pretrpjeti financijski udarac kada dođe vrijeme za prodaju. Broj 7. Honda HR-V. Honda HR-V je mlađi brat CR-V-A, ali je jednako izdržljiv. Ne dopustite da vas zavara njegova kompaktna veličina. HR-V je jedan od najpouzdanijih malih SUV-ova na tržištu, potkrijepljen Hondinim legendarnim inženjeringom. Vlasnici redovito izvještavaju o 150.000 do 200.000 milja gotovo bez većih popravaka. A budući da je manji od CR-V-A, dobivate još bolju potrošnju goriva, do 34 milje na galon na autocesti, dok uživate u Hondinim vrhunskim sigurnosnim ocjenama. Osiguravatelji također vole ovaj SUV. Niski troškovi popravka sudara HR-V-A održavaju niske premije, što ga čini jednim od najpovoljnijih SUV-ova za dugoročno posjedovanje. Naravno, nema snagu većih SUV-ova, ali za svakodnevnu vožnju, lagana putovanja i dugotrajnu pouzdanost, HR-V je teško nadmašiti. I baš kao i njegov stariji brat, CR-V, nevjerojatno dobro drži svoju prodajnu vrijednost. Kada dođe vrijeme za zamjenu, nećete gubiti san zbog amortizacije. HR-V je također iznenađujuće prostran iznutra. Hondina Magic Seat, stražnja sjedala, omogućuju kreativne konfiguracije tereta koje maksimiziraju iskoristiv prostor u kompaktnoj veličini. Broj 6. Toyota 4. Runner. Toyota 4. Runner je dinosaur u svijetu SUV-ova, ali na najbolji mogući način. Dok konkurenti jure za elegantnim dizajnom i razrađenom tehnologijom, 4 Runner se drži svoje šasije s okvirom, provjerenog V6 motora i pouzdanog mjenjača. Formula je na papiru staromodna, ali zapravo je tajna njegove legendarne dugovječnosti. Vlasnici 4 Runnera redovito prijeđu 300.000 do 400.000 km bez većih popravaka. Mnogi prijavljuju samo rutinsko održavanje nakon desetljeća vlasništva. Jednostavnost dizajna znači manje složenih komponenti koje mogu otkazati i manje temperamentne elektronike s problemima. Toyota je izgradila 4 Runnera da traje generacijama i postigao je ogroman uspjeh. Preprodajna vrijednost 4 Runnera gotovo je mitska. Rabljeni modeli stari 10 do 15 godina prodaju se po cijenama bliskim cijenama novih SUV-ova drugih marki. Minimalna amortizacija znači da je kupnja 4 Runnera dugoročna investicija u kojoj se vaš novac uvijek može nadoknaditi ako ga trebate prodati. 5 točki. Lexus GX. Lexus GX je LX-ov mlađi brat, ali je i dalje pravi tank pouzdanosti. Ispod svoje kože, Lexus GX je u osnovi Toyota 4 Runner odjevena u luksuzno odjelo. Dijeli istu šasiju s okvirom, isti provjereni 4,6 litreni V6 motor i isti neuništivi mjenjač. Razlika je u tome što GX dodaje adaptivni ovjes, unutrašnjost od kože i pravog drva, Lexus tehnologiju i razinu zvučne izolacije koja ga čini uistinu luksuznim iskustvom. Pouzdanost je jednako legendarna. Vlasnici GX-a izvještavaju o 200.000, 300.000 milja bez većih problema. Toyotina baština znači da je izdržljivost u srži vozila. Održavanje je jednostavno. Dijeljenje dijelova s 4 Runnerom znači da su zamjene brojne i pristupačne, a mehaničari su upoznati s radom na ovim motorima.
GX također nevjerojatno dobro zadržava svoju vrijednost. Amortizacija je minimalna zahvaljujući svojoj reputaciji pouzdanosti i velikoj potražnji na tržištu rabljenih automobila. Kupci znaju da kupnjom GX-a kupuju desetljeća besprijekorne usluge, a to se odražava u visokim cijenama prilikom preprodaje. 4. mjesto. Toyota Highlander. Toyota Highlander je SUV srednje veličine koji je osvojio američke obitelji s 3 reda sjedala, Toyotinom pouzdanošću i reputacijom izdržljivosti. Highlander je izgrađen na istoj platformi kao i Camry, desetljećima najprodavanija američka limuzina s dokazanom pouzdanošću. 2,5 litreni četverocilindrični ili 3,5 litreni V6 motor, oba dokazana na milijunima kilometara, uparen je s glatkim i pouzdanim osmostupanjskim automatskim mjenjačem. Highlander redovito prelazi 200.000 milja bez većih popravaka. Vlasnici prijavljuju samo rutinsko održavanje nakon godina vlasništva. Hibridna verzija dodaje impresivnu učinkovitost goriva od 36 milja na galon u kombinaciji bez žrtvovanja pouzdanosti ili izdržljivosti. Toyota je usavršila hibridnu tehnologiju s Priusom, a Highlander Hybrid ima koristi od desetljeća razvoja i usavršavanja. Unutrašnjost je prostrana i udobna s kvalitetnim materijalima i funkcionalnim dizajnom koji daje prioritet obiteljima. 3. red je zapravo upotrebljiv za odrasle, a ne samo za malu djecu, što je prava svestranost za velike obitelji. Sigurnosne značajke su brojne. Toyota Safety Sense standardan je u svim paketima opreme i uključuje automatsko kočenje u nuždi, upozorenje na napuštanje trake i adaptivni tempomat. Broj 3. Toyota Land Cruiser. Toyota Land Cruiser je neosporna legenda svijeta SUV-ova s reputacijom pouzdanosti koja je neusporediva u automobilskoj industriji. Izvorno dizajniran za najsurovije terene na planetu, afričke pustinje, australske džungle, Land Cruiser je izgrađen za uvjete gdje kvar nije opcija. Taj ekstremni inženjering pretvorio se u legendarnu izdržljivost. Vlasnici redovito prijeđu 500.000 km, a mnogi izvještavaju i o više. 5,7 litreni V8 motor i 8-stupanjski automatski mjenjač testirani su u borbi i poznati po tome što traju cijeli vijek trajanja vozila i dulje. Šasija s karoserijom na okviru, robustna konstrukcija, neovisni prednji ovjes i čvrsta stražnja osovina. Ta kombinacija pruža izdržljivost i ozbiljne terenske sposobnosti. Land Cruiser nije samo izdržljiv, on je i sposoban. Stalni pogon na sva 4 kotača, blokiranje središnjeg i stražnjeg diferencijala te kontrola spuštanja nizbrdo čine navigaciju tehničkim terenom lakom. Unutrašnjost je luksuzna i prostrana, s 3 reda sjedala, vrhunskom kožom, modernom tehnologijom i razinama opreme koje pružaju uistinu luksuzno iskustvo. Ali prava čarolija Land Cruisera leži u njegovoj inženjerskoj jednostavnosti. Sustavi dokazani kroz desetljeća stvarne upotrebe u ekstremnim uvjetima. Toyota ne riskira s neprovjerenim komponentama. Održavanje je jednostavno. Izdržljivi dijelovi i velikodušni servisni intervali. Land Cruiser je dizajniran da ga servisiraju osnovni mehaničari s jednostavnim alatima, što je važno u udaljenim regijama. Amortizacija praktički ne postoji. Land Cruiseri stari 10 godina prodaju se po cijenama bliskim cijenama novih luksuznih SUV-ova drugih marki. Globalna potražnja je jaka, posebno na tržištima u razvoju gdje je pouzdanost najvažnija. To održava vrijednosti u stratosferi. Zajednica vlasnika Land Cruisera ima kult sljedbenika s modifikacijama, avanturama i globalnim ekspedicijama. Ova vozila su svoje vlasnike bez iznimke odvela na najudaljenija mjesta na planetu. Broj 2. Lexus RX. Lexus RX definirao je segment luksuznih SUV-ova kada je debitirao 1998. godine i održava standard pouzdanosti i luksuza u kategoriji. RX je izgrađen na platformi Toyota Camry i Highlandera. To nasljeđe znači Toyotinu pouzdanost u svojoj srži, s Lexusovom luksuznom stručnošću na vrhu. 3,5 litreni V6 motor i 8-stupanjski automatski mjenjač dokazani su na milijunima kilometara. Kombinacija je glatka, profinjena i pouzdana. Vlasnici RX-a redovito prelaze 200.000 milja bez većih popravaka. Rutinsko održavanje je jedini zahtjev. Hibridna verzija RX 450H dodaje impresivnu učinkovitost goriva bez žrtvovanja pouzdanosti ili luksuza.
Lexus je usavršavao hibridnu tehnologiju desetljećima, a RX hibrid ima koristi od te stručnosti i profinjenosti. Unutrašnjost je dijelo japanske umjetnosti. Pažnja posvećena detaljima, vrhunski materijali i vrhunska zvučna izolacija stvaraju tišinu u kabini koja je vodeća u industriji. Tehnologija je obilna, ali intuitivna i pouzdana. Lexus ne juri za najnovijim trendovima. Preferira provjerene sustave koji rade dosljedno. Sigurnosne značajke su sveobuhvatne. Lexusov sigurnosni sustav Plus je standardan i uključuje tehnologije pomoći vozaču i izbjegavanja sudara koje osiguravaju sigurnost putnika. Osiguravatelji vole RX. Vrhunske sigurnosne ocjene i pouzdanost održavaju niske premije u luksuznoj kategoriji. Broj 1. Honda Pilot. Na prvom mjestu je Honda Pilot, srednje veliki obiteljski SUV koji je osvojio Ameriku svojom kombinacijom prostora, pouzdanosti i vrijednosti. Pilot je izgrađen na robusnoj platformi koju dijeli s drugim Hondinim proizvodima, nasljeđujući legendarnu pouzdanost marke. 3,5 litreni V6 motor i 9-stupanjski automatski mijenjač dokazali su iznimnu izdržljivost. Vlasnici redovito prelaze 200.000 i 300.000 milja bez većih problema. Pilot je dizajniran za obitelji, što znači obilje prostora s 3 reda sjedala, koja su zapravo upotrebljiva za odrasle, a ne samo za malu djecu. Unutrašnjost je pametno dizajnirana s raznovrsnim konfiguracijama sjedala i velikodušnim prtljažnim prostorom kada vam je potreban. Značajke prilagođene obiteljima uključuju električna vrata prtljažnika, grijana i hlađena sjedala te sustav za zabavu na stražnjim sjedalima. Honda je kod Pilota dala prioritet funkcionalnosti i praktičnosti. Rezultat je SUV koji zaista funkcionira za obitelji u svakodnevnoj upotrebi. Održavanje je jednostavno i pristupačno. Hondini dijelovi su široko dostupni, a mehaničari su upoznati s radom na ovim vozilima, što održava niske operativne troškove. Dugi servisni intervali i dokazana pouzdanost znače manje vremena u servisu i više vremena na cesti. Sigurnosne značajke obiluju. Honda Sensing je standardan u svim paketima opreme i uključuje cijeli niz tehnologija za pomoć vozaču, automatsko kočenje u nuždi, upozorenje na napuštanje trake i adaptivni tempomat. Vrhunske ocjene sigurnosti od IIHSA i NHTSAE pružaju mir obiteljima i održavaju razumne premije osiguranja. Mogućnosti upravljanja iznenađujuće su dobre za SUV ove veličine. Pilot se vozi više kao velika limuzina nego kao nezgrapni SUV. Upravljanje je precizno, a ovjes dobro uravnotežen, što ga čini ugodnim za svakodnevnu vožnju. Pogon na sve kotače dostupan je i pruža sigurnost i povjerenje u nepovoljnim vremenskim uvjetima, iako ga većina vlasnika nikada neće shvatiti ozbiljno izvan ceste. Vrijednost pri preprodaji je iznimna. Honda održava snažne vrijednosti na tržištu rabljenih vozila, a Pilot nije iznimka. Vlasnici vraćaju značajan postotak svoje početne investicije kada prodaju. Zajednica vlasnika Pilota je lojalna i zadovoljna. Iskustva vlasnika dosljedno hvale njegovu pouzdanost, prostranost i ukupnu vrijednost. Generacije Pilota dokazale su izdržljivost. Prva generacija iz ranih 2000-ih i dalje je jaka na cestama. Druga i treća generacija nastavljaju tu ostavštinu. Honda je usavršavala Pilot sa svakom generacijom, održavajući temeljnu pouzdanost i izdržljivost koja ga je izvorno učinila uspješnim.